Talje dozvoljeno liječiti sa akupunkturom. Da li je dozvoljeno liječiti sa akupunkturom? Pa, mi moramo imati jedan pravilnik prilikom liječenja. To je da je osnova da je liječenje pohvalno kod nekih učenjaka čak i obavezno, naročito ako čovjeka odvodi od obavljanja njegovih osnovnih propisa vjerskih, i da je pri liječenju osnova da je dozvoljeno. Da je osnova da je šta? Kad bi kazali da je liječenje osnova pri liječenju da je zabranjeno, morali bi za svaki vid liječenja imati dokaz. To je nemoguće. U osnovu, u medicina, ovaj, igle nekakve, neko, ima nekakvo zračenje, grijanje leđa, nekakve tamo lampe. Znate one lampe što malo, malo pa, jel tako ne, ne možeš se okrenuti pa idi na lampe, idi na tamo. Sve je to halal. U osnovi je halal dok nema nešto što je zabranjeno. Mi kažemo da je liječenje sa akupunkturom zabranjeno. Odmah ima pravo ovaj ili ova koji je pitao da kažu dobro, a šta je dokaz da je šta? Jer osnova je dozvoljeno. Šta je dokaz da je zabranjeno? Šta je dokaz da je zabranjeno? Pa boli. Ima malo bolu. Injekcije više boli, je li tako? Operacije više boli. Nakon operacije kad se probudiš, je li tako? Tek onda počinju muke. A, vađenje zuba puno više boli. Odi. Šta je zabranjeno? Zašto? Ima to nešto džinsko-šejtansko. Odakle džinsko-šejtansko? Ima to veze sa džinsko-šejtansko? Ne imaš. To je igla koja se na određeno mjesto ubode radi određenog cilja i to znaju oni koji to rade, gdje treba, kako treba, ali tako. Tako da je nema smetnje ovaj. Osim Allahu dragi, kad bi taj ko to radi izgovarao nekakve mrmljao, nekakve fraze. Ha. Nešto priziva, nešto. To je naravno tako kog treba bježati. Takav te ni Kur'anom ne može liječiti. A kamo li glava. Međutim, osnova da je dozvoljena. Određena vrsta ima liječenja koja nije vezana za vjerska nekakva ubjeđenja, niti ima veze sa džinsko-šetanskim svijetom i slično tome, liječenje je dozvoljeno. Ili nema drugo nešto, liječite nečim što je zabranjeno. Ima unutra sastoje koji je šta zabranjen da se konzumira. Znači, mora biti razlog da mi kažemo zbog čega je određeni vid liječenja zabranjen. Ovako, punkturom, ja sam slušao neke naše sportiste koji su bili, kaže, uradio je te neke terapije, kaže, ja sam se preporodio. Život, ko na novo da sam se rodio? Koliko mu je koristilo? Koristi, nema ništa što brani, Allahu ekber, Allahu milost da je dao da se ljudi mogu liješiti, je li tako?